Evo nas ponovno ovdje na Jarunu, tradicionalno početkom travnja je velika veslačka regata, Croatia Open, naša najzvučnija regata. Ajmo sad malo uopće o nećemo o rezultatima, nego generalno jedna impresija iskusnog Luka, možemo kazati. Ste zadovoljni? Zadovoljan sam. Regata Croatia, koliko vidite, sama iz godine u godinu raste. Mi smo s obzirom na recesiju, ovu krizu, nema novaca svugdje, nema ni kod nas, nadali da će biti malo manje problema u organizaciji, jer kad nemamo puno novca, ne moramo ni veliku regatu napraviti. Ne. No, iznenadilo nas je i ove godine veliki broj prijava. Samo za ilustraciju, evo danas jutro od 8 sati, svake 4 minute trke do regate, 27. izdanje Croatia Open, inače nastavak proljetnih regata koje svaki od klubova u Zagrebu organizirao. Jarun, od kad smo dobili, vidite, raste. Mi se trudimo poboljšati svake godine nekakve uvjete, dakako da bi jednog dana dobili ili svjetski kup ili opet nekako svjetsko prvenstvo juniorsko, seniorsko. Imamo nekakvih problema, ne samo financijske prirode, nego korištenje upravljanja Jarunom. Radi se o tome da za Univerzijadu 23 godine već prošlo tako, to je bila druga staza u svijetu po kvaliteti za minhenske olimpijske pruge. 23 godine nakon toga došlo je da smo jedva organizirali prije dva tjedna prvenstvo Zagreba. Razlog? Znači, razlog, nije bilo dovoljno pruga, nije bilo opreme, nema održavanja itd. Mislim, šteta, ne želim biti u kategoriji kritičara, ali jedna velika žalost, to se ne smije dopustiti. Zagreb to nije zaslužilo, veslanje u Hrvatskoj to nije zaslužilo. To, velim, prije svega nedostatak pameti i dobre volje. Sa Runom se ne bi smjelo dalje to događati. Srećko, ova regata je poznata po tome da je u stvari ona indikator dobar za ono sve što nas očekuje u jednoj veslačkoj sezoni. Karakteristika je utrke malih čamaca, malih posada, kažemo tako, upravo zato da se vidi gdje su, šta su, na koji način individualno u ovom trenutku naši najbolji veslači, kažemo tako. Dobro ste to rekli, znači niste ni vi od jučer, naučili ste kroz ove godine isto kaj se to događa, tako je. Znači danas u subotu su male discipline, skifovi i dvojci bez, to je provjera pojedinačne kvalitete, zbog čega? Da bi na sutrašnjim utrkama kad su veće discipline, dvojci na pariće, četvrci skul, četvrci bez kormilara, napravili kombinacije. Od najboljih veslača, znači današnjeg programa, naprave se kombinacije za sutrašnje. Slično nešto se događa tijekom sezone. Znači nakon početka godine, kad se vidi pojedinačna kvaliteta ovih veslača, tako se cilja kasnije prema svjetskim kupovima ili svjetskim prvenstvima ona disciplina u kojoj bi mogli imati najbolji rezultat za Hrvatsku. Ko su to, ajmo i sad spomenuti nekako pred kraj razgovora, naš četverac stalno bode u oči, od njega očekujemo jako puno, kao nekada legendarnih Skelina i da ne nabrajamo dalje naših prekaljenih veslačkih imena. I evo, upravo sad kraj nas prošla je zadnja utrka pred natjecanje o skifu za seniore. Naši najbolji dečki, a to su ovom trenutku skuleri, znači veslači u čamcima na pariće, braća Valenti i Martin Sinković iz Mladosti, Damir Martin iz Trešnjevke i David Šajn iz Iktusa Osijek. Oni su nastupali o skifovima. Sutra će nastupati u četvercu skul. Napravili su tu danas već dobar rezultat. Naravno, popodne ćemo vidjeti još u finalu kako će to biti. I od njih očekujemo ne samo ove godine da ponove taj uspjeh. Na svjetskom prvenstvu su oni prošle godine bili prvi, ove godine su još uvijek u toj kategoriji, znači ispod 23 godine. I London će brzo doći, dvije godine do 2012. Taman koliko im treba da stasaju, da dođu u punu veslačku zrelost, i to je cilj. Nadam se da će služiti zdravlje, pamet onih koji ih vode i da će biti za njih uvijek dovoljno sredstava da to izdrže. Je li veslanje na putu ozdravljenja rezultatskog ono pravo? Je, mislim da je. Malo me još brine situacija u Riemen veslanju, znači ovi dečki koji smo spomenuli, četverac kul veslanje na pariće, to ima nešto više kvalitete. Riemen uvijek je pojmo smerac, to je kraljevska disciplina, zna se, svi nam je to lijepo zavidjeti, ali trebamo čekati još nekoliko godina, jer vidim da se toj mlađim dobnim kategorijama ne vidio još tolike kvalitete koja je bila prije nekih 10 godina. Hvala nam sve to skupo na uzbuđenje, hvala lijepa Srećko i bit ćemo uz veslače, sigurno sezona je tek krenula. Hvala i vama i dođite nam opet.